Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jedan Stilueta Living Room. Period iza nas je bio dosta intenzivan i izazovan, kako volimo reći. Stoga su priče pisane i rađene s ljubavlju posebno drage i posebno bitne, usudim se reći. Postoji jedna poznata uzrečica koja kaže: tamo gdje ima vina, ima i ljubavi. Morala sam se malo poslužiti da ne bih slučajno pogriješila jednu riječ, ali upravo je tako. Tamo gdje ima vina, ima i ljubavi. Danas pričamo i o vinima i o ljubavi, jer s nama je riječka sommelijerka i docentica na Pravnom fakultetu u Rijeci, Ines Matić-Matešković. Draga Ines, evo kao prvo, dobro nam došla. Hvala Marija i hvala na pozivu. Evo, poziv je dugo čekao i jedva sam u biti dočekala da nam sjedneš i ispričaš priču. Brand Vinum Amoris je dosta mlad i evo, jedva čekam čuti kako se počelo. Neke dijelove znam, ali sigurna sam da ćeš me negdje i iznenaditi. Međutim, za sam početak zanima me kako je počela ljubav prema vinima. Ljubav prema vinima zapravo je počela nenadano. Nisam ja od uvijek bila neki fan vina, da tako kažem, kao i svi u onoj nekoj srednjoškolskoj fazi. Bilo je tu više votke i Red Bulla nego vina, ali čovjek s godinama izgradi neki svoj stil i identitet i tako su krenula vina. I mislim da je to zapravo bilo povezano sa nekim krugovima u kojima sam se ja počela kretati nakon što sam završila studij, kada su to još bili neki pravnici, različite večere, domjenci. Počela sam otkrivati svijet vina i tada sam zapravo shvatila da želim i trebam znati više o vinima i nekoj osnovnoj kulturi stola i bontonu stola. Mislim da su vina definitivno nešto što predstavlja danas opću kulturu stola i bontona. Sviđa mi se kako si to rekla i mnogima su biti desu taj neki moment, evo kako odrastamo, doista sve se više priča o vinima, postoje sve zanimljivija, dovode nam neke nove trenutke u život. Međutim, ti nisi ostala samo na tome, nego si eto krenula dalje. Koji je bio sljedeći korak ka nekoj formalnijoj edukaciji? Pa dugo sam ja razmišljala o nekoj formalnoj edukaciji, jer koliko god sam ja googlala i tražila nešto, nije to bilo onako strukturirano i sustavno kako sam ja htjela da naučim govoriti i znati o vinima. Radi vlastitog užitka nisam u tom trenutku imala ideju da će išta više od toga nastati. I našla sam tu edukaciju, sommelijerski tečaj Hrvatskog sommelier kluba na internetu, pročitala sam opis i to je bilo impresivno i zastrašujuće ujedno. I moram priznati da nisam imala hrabrosti prijaviti se na tu edukaciju, jer sam mislila da čovjek mora imati neki nadnaravni talent i sposobnost da uopće može analizirati organoleptički vino i pričati o vinu na onaj način na koji sommelijeri govore. I tako sam ja to podijelila s Damirom, tu svoju želju da ja to upišem i strah da zapravo ću se osramotiti tamo, da neću uspjeti to savladati i da to nije namijenjeno nama smrtnicima i laicima. I onda je Damir presjekao te sve moje dvojbe i za moj 30. rođendan mi je poklonio uplaćeni tečaj. I ja sam otvorila tu kovertu, vidjela sam datum tečaja u Zagrebu i kako to misliš, šta? To je to, sada više nema bježanja, strahova. Ne možeš više to izbjeći. Evo, to ti je prilika, sada ideš tamo, tečaj je uplaćen, datum je postavljen, hotel ti je rezerviran, odi, vidi, probaj, nema sad više ono, mogla bi, ne bi mogla, da li ja to smijem, ne smijem, kako ću ja to sve izvesti. I to je bio taj neki poticaj, odnosno pogurnuo me ka tome, što nije bilo jednostavno, ali mi je neizmjerno drago da sam to napravila, odnosno da je on na taj način postupio. Ko zna da li bi se ja ikad odvažila upravo upisati taj tečaj. Ovako sam otišla tamo, oduševila sam se već na prvom danu tog dvodnevnog tečaja svime što sam čula i shvatila sam da se o vinima sve može naučiti. Naravno da postoje ljudi koji su posebno i talentirani i koji mogu bolje osjetiti i razaznati arome i kvalitetnije opisivati vina ili kompetentnije govoriti o njima, ali doista svatko tko ima volju i želju može naučiti neke osnovne stvari o vinima i organoleptici. Vjerujem da su evo sada brojni muškarci možda dobili neku lijepu ideju za darivanje svoje nježnije polovice ili za neke blagdane, Valentinovo, dan žena, rođendan ili u biti tek tako, jer nije nužno bitne neki prilike i povod. I biti dala si nam možda prvu neku lekciju koliko je bitna međusobna podrška, jer svi mi kad želimo zakoračiti u novu avanturu imamo s jedne strane uzbuđenja, s druge strane uvijek taj neki ili manji ili veliki strah, međutim zajedno ga možemo prevladati. Evo, na svu sreću, ovo je jedna zbilja prekrasan početak tvoje priče o vinima, koji u biti nadogradnju dobio i kroz brend koji si plasirala, a to je Vinum Amoris. Ajmo odmah onako jedno vrlo kratko pitanje, ali odgovor će vjerojatno biti duži. Što je Vinum Amoris?
Vinum amoris doslovno prevedeno je vino ljubavi. Ali zapravo za mene je to puno više od jednog običnog vina, da tako kažem. Vinum amoris je brend koji je usko povezan sa mojim privatnim životom i sa tom mojom strasti prema vinima. I inspiracija je zapravo za Vinum amoris bila Damirovo i moje vjenčanje. Svi mi želimo nešto posebno na vjenčanju i svako želi da baš njegovo vjenčanje bude drugačije. Nismo ni mi bili iznimka, ili barem ja nisam bila iznimka i htjela sam nekako ispojiti to vjenčanje sa svojom strasti i ljubavi prema vinima, jer ja doista uživam u svemu što ima veze sa kušanjem vina, sa razgovorom o vinima. I inspiracija je došla zapravo kroz razgovor sa jednom prijateljicom iz Brazila koja živi ovdje u Rijeci, zato jer je tradicija ceremonije vina, odnosno vina uključenih u ceremoniju vjenčanja, jedna jako stara tradicija u Južnoj Americi, u svim državama Južne Amerike. I postoje različite varijante te tradicije, ali oni su evo krenuli s tim da uključuju na neki način obrede sa vinima u svoje ceremonije vjenčanja. Ona mi je ispričala tu tradiciju i ja sam dobila ideju da napravim nešto na tu temu na svom vjenčanju. Krenula sam naravno istraživati kako izgledaju te tradicije, od čega se sastoje, koja je pozadina priče, koje je to neko skriveno značenje, dublje značenje, i tako sam kreirala jednu, da kažem, vlastitu varijantu cijele vinske priče i priče vina ljubavi. I zapravo Anja Zambelli je razgovarala sa mnom o tome kako bi to trebalo izgledati na mom vjenčanju, jer sam ja htjela da naše vino bude personalizirano, da mi ta uspomena ostane zauvijek, da za 7 godina kad otvorimo tu bocu, pročitamo pisma koja se nalaze unutra, da i dalje to bude nešto wow, lijepo i posebno. I onda kad smo krenuli raditi dizajn, kad smo krenuli raditi logotip, osmišljavati brand, i toliko je vremena i energije uloženo u tu priču da je jednostavno bilo prirodno da to postane nešto više od jednog segmenta našeg vjenčanja, i htjela sam zapravo to iskustvo i tu mogućnost nekog lijepog doživljaja ponuditi drugima kao neku opciju da naprave nešto posebno i da zapravo imaju jednu uspomenu koju će za 7. godišnjicu braka podijeliti i prisjetiti se dana vjenčanja opet. Ovaj dio ni ja nisam znala o tradiciji i u Južnoj Americi. Vjerujem da se sad mnoge zainteresirala, evo, i zaintrigirala. Pa evo, kako točno izgleda taj cijeli obred Vinum amoris? Evo, ako se neko odluči darovati nekome, ili zašto ne bi neki par sam sebi, spomenula si u 2 navrata za 7 godina se otvara, a evo sad nam otkri onako detaljno kako izgleda ta procedura, od čega se u biti sastoji cijela Vinum amoris priča. Može, vrlo rado. Dakle, Vinum amoris je zapravo jedan set za vjenčanja, tako je krenula priča, koji se sastoji od jedne magnum boce Cabernet Sauvignona iz 2017. To je dakle boca od 1,5 litra za premine. I zašto taj Cabernet Sauvignon? Zato jer sam ja sommelijerski procijenila da će zapravo za 7 godina on biti u svojoj punoj snazi i da će imati najbolje, najljepše, najkvalitetnije arome i bit će savršen trenutak da se ta boca otvori i da se popije. Zašto 1,5 litra? To ću povezati s ovim zašto to vino otvaramo na 7. godinu. Ali ajmo krenuti od početka. Dakle, ta boca se personalizira sa etiketom koja sadrži imena mladenaca utkana u logotip Vinum amoris, vina ljubavi, njihov datum vjenčanja, voštani žig i sve to u jednoj drvenoj kutiji koja je također personalizirana sa njihovim imenima i datumom, što prilagođavamo stilu vjenčanja, pa ta pločica s personalizacijom može biti zlatna, srebrna, crna, ovisno o temi i o bojama o stilu vjenčanja. Ispričavam se, samo što se kratko nadovezati, čak je i čekić koji koristiš u jednom trenu se može personalizirati prema stilu vjenčanja. Tako je, da. Level up. U tom setu za vjenčanje uključena su 4 pisma koja zapravo pišu mladenci jedan drugome i kumovi im pišu pisma o onome što osjećaju na taj dan i onome što bi željeli reći jedno drugome za 7 godina. I onda taj personalizirani čekić koji je u stilu njihova vjenčanja, uz čavliće koji su također u zlatnoj ili srebrnoj boji, ovisno koja je tema, koriste da na jednom dijelu svoga vjenčanja, ovisno koji trenutak odaberu i ovisno o tome žene li su u crkvi ili kod matičara ili imaju neko destination vjenčanje, oni odaberu trenutak u kojem spremaju ta pisma u kutiju, uzmu taj čekić, čavliće, stave poklopac na kutiju i zabiju čavliće u poklopac tako da kutija se ne može otvoriti narednih 7 godina.
Zašto sedam? Pa svi znamo, kaže se da je sedma kobna, da je ono, svakih sedam godina se mijenjaju sve stanice u našem tijelu, sedam je u prirodi taj neki broj koji ima tako jedno veliko značenje, pa ima i u našim odnosima, htjeli mi to ili ne, možda se oni mijenjaju na bolje, možda na gore, ali mijenjaju se. I onda je to, ja mislim, jedan prigodan trenutak da jedan par na svoju sedmu godišnjicu otvori tu kutiju, izvadi ta pisma, otvori bocu vina, natoči se to lijepo u čaše i uz neku romantičnu svijeću, večer ili kako već odaberu, pročitaju ta pisma, popiju vino i prisjete se svih tih emocija sa dana vjenčanja i zapravo da nađu neku novu snagu i novu energiju koja će ih voditi dalje kroz život i da shvate da njihova ljubav i njihov brak mogu biti upravo kao to vino koje s godinama postaje bolje, kvalitetnije, kompleksnije. Svakako drugačije, ali bolje. Ali na bolje. Evo, jedan divan poticaj evo svim i mladencima, ali svima ostalima koji su biti odvaženi na ovu avanturu. Evo i preko Stilete pratimo doista. Ova nas je godina iz temelja dotakla, promijenila, ali ono što je donijela možda dobro je što volimo, personaliziramo, volimo dubinu u svemu, pa evo kako ne bismo tekli u nekim našim odnosima. Kako su bile prve reakcije? Pa prve reakcije, prvo naše obitelji kada smo im predstavili tu ideju da ćemo to raditi na vjenčanju, bile su kao, kako to mislite, pa u kojem dijelu, pa kako ćete to uklopiti. Bilo je nešto novo i čim je nešto novo, ljudi imaju i 100 pitanja i koliko god ih intrigira i žele isprobati, nisu sigurni. Ipak smo mi dosta jedno tradicionalno društvo, pogotovo kada govorimo o vjenčanjima, imamo neke ustaljene tradicije, obrasce i ceremonije. I onda je bilo pitanje gdje uključiti takvo nešto u ceremoniju vjenčanja. Kao što sam i rekla, doista u svako vjenčanje se može uključiti. To doslovno mladenci to mogu napraviti prije prvoga plesa, nakon rezanja torte, mogu to napraviti nakon što ih matičar oženi, nakon što razmijene prstenje, mogu se dogovoriti sa svećenikom da taj dio napravi u crkvi. Dakle, sve ovisi o tome šta netko želi. I to je onaj najljepši dio, zato jer je sve krojeno po tom paru. Sve se može prilagoditi željama onih za koje je to namijenjeno i tako smo i Damir i ja to prilagodili nama. Na našem vjenčanju je to bila centralna praktički ceremonija vjenčanja zbog toga koliko meni znače vina, zbog toga što ispijanje tog vina je imalo jednu veću simboliku ujedinjavanja i spajanja naših duša u jednu. I ja to volim gledati kao na jedno posebno sjedinjenje koje mi je energetski možda značilo i više od svega ostaloga što je izrečeno taj dan. Dakle, sve je stvar u tome kako si neko predoči neku ceremoniju. Bila sam i bilo je doista magično, bilo je posebno, to što si rekla, možda jedan trenutak onako mrvicu zbunjujuć, ali ga je nadvladala ta neka prelijepa nova energija koju ste donijeli, koju vjerojatno cijeli taj obred donosi svim tim mladencima koji se odluče. Ti si nam u biti evo pričala o jednom vinu, mi na našem malom, ali evo danas vrlo lijepo aranžiranom, bogatom, tako je, stol imamo tri boze, pa evo, desila se očito neka nadogradnja, pa evo šta si nam to još pripremila, ne samo nama, nego naravno svi koji se odluče na Vinum Amoris. Tako je, da. Priča sa Vinum Amoris brendom krenula je sa tim setom za vjenčanja i vrlo brzo se pokazao veliki interes zapravo za tu ideju, za ceremoniju i za sam proizvod. I kako su stizali upiti za Vinum Amoris, tako su stizali neki dodatni upiti, zahtjevi i želje tih parova i mladenaca. U smislu pa možda bi mogli pokloniti nešto još i nekim gostima, pa kumovima, pa roditeljima, ali htjeli su nešto manje od te njihove boce sa nekom drugom simbolikom, a da je opet personalizirano i da to mogu učiniti svojim u potpunosti. I tako je nastala ta varijanta 0,75 Vinum Amoris, koja ima personalizirani poklopac ove drvene kutije na kojoj se može upisati poruka po želji, kao što se ovdje može vidjeti. Također se taj poklopac može bojom personalizirati i uskladiti sa stilom vjenčanja. I posljednji proizvod, odnosno posljednje vino dodano u Vinum Amoris selekciju je koraljno vino, odnosno vino iz mora, koje je zapravo dodano u ovu priču kao ideja za pomorce. Imala sam jako puno upita supruga pomoraca koje su htjela svojim muževima pokloniti nešto posebno što ima veze s vinima, ali da je potpuno drugačije, ne svakidašnje. I onda sam razmišljala na koji način bi mogla ispuniti te njihove želje i ništa tome bolje ne odgovara nego vino koje je provelo više od 10 mjeseci na 20 metara dubine Jadranskog mora, što je ovu bocu učinilo
umjetnošću, a sadržaj unutra je zbilja jedno fenomenalno vino, bordoška kupaža koja je kompleksna, bogata, zaokružena, doista nešto što kad se kuša ne zaboravlja se dugo vremena, i tako je nastao i Vinum Amoris Coral Wine koji također ima personaliziranu kutiju. Evo, kod tebe i tvog supruga Damira ništa nije jednostavno, ne rekao da nije jednostavno, nego sve je doista posebno, to je prava riječ. Vjerojatno kad te pozovem opet za nekih pola godine, godinu, morat ću osigurati veći storiju, bit će još proizvode i nadogradnje, ali obećam... Trudim se držati ovaj opseg. Da, ali neke, to je jako lijepo da biti ja mladi brend se toliko lijepo nekako razvija. Ti si svakako dobro došla i lijepo nam pričaš u našem living roomu, a evo biti ono što mene zanima, kako izgleda tvoj savršen kućni living room trenutak onako na kraju jednog napornog dana, neka čaša dobrog vina, kako izgleda tvoj ambijent u tvom living room okruženju? Pa to nije teško pitanje i nije teško za pretpostaviti. Ja doista na kraju napornog i teškog radnog dana volim doći kući, opustiti se, obući nešto udobno, ovako u ovim zimskim trenucima upaliti vatricu u kaminu za onaj posebni ugođaj i definitivno otvoriti bocu nekog vina i uživati u toj čaši vina na meditativan način. Ono što me naučilo someljerstvo je stvarno uživati u trenutku, jer kada čovjek nešto zna o toj tekućini koja se nalazi u čaši, onda na drugačiji način gleda na to. Tako i ja kad si natočim tu čašu vina, onda mi kroz glavu prolazi jako puno toga. Ako znam vinara, tim više razmišljamo o tome kako je bilo vrijeme u vinogradu, koliko je bilo sunca, koliko je bilo kiše, koliko je bilo truda uloženo u proizvodnju tog vina, razmišljam o tim aromama, razmišljam šta bi sljedećeg puta mogla jesti s tim ili kada bi mogla nekome ponuditi to vino, krene zapravo opuštanje, ali i cijeli jedan kreativan proces koji automatski nastaje kada kušam neko vino. Evo, tako izgleda moj idealan living room trenutak. Svaki tvoj odgovor potkrepljuje činjenicu da za tebe Vinum doista Vinum Amoris, jedna velika ljubav, jedna velika strast koji se u biti svog privatnog života utkalo jedan projekt koji evo počeo je živjeti i sigurno će zaživjeti na najljepši mogući način. Kako bi u biti ocijenila hrvatsku vinsku scenu danas? Nekako ja to isto pratim, jako mi zanimljivo i djeluje mi fantastično, ali evo ja sam još uvijek u onoj fazi nekako više amaterskoj, pa me zanima evo neki tvoj dojam. Meni je jako drago reći da je hrvatska vinska scena bogata, da ima jako puno toga za ponuditi i da je tijekom posljednjih godina iznimno narasla u svakom pogledu. Hrvatski vinari su oduvijek bili vrijedni i stvarali su izvrsna vina, ali su u zadnjih nekoliko godina napokon povezali to i sa marketingom svojih vina. Ne možemo zaboraviti da je marketing uvijek važan da bi dobar proizvod došao do svog tržišta i do svoje publike, i drago mi je da se dogodio taj iskorak, jer sada ljudi sve više se zanimaju za vina, odlaze u vinarije, kušaju vina, kupuju neka posebnija vina za poklone ili za sebe, žele razgovarati o tome, žele otići u wine bar, i moram reći da je sve više ljudi koje zanima neka edukacija o vinima, barem na osnovnoj razini. Vidim to po upitima za radionice koje ja osobno održavam, kao i po upitima za tečajeve koje održava Hrvatski sommelier klub, čiji sam predavač na prvoj razini. Iz godine u godinu taj interes raste, kako struke, tako i laika, što me posebno veseli, jer je to garancija da će vinska scena Hrvatske u budućnosti biti definitivno još bolja. Slažem se s tobom. Evo, za sve one koje smo zainteresirali i za tvoju posebnu vinsku priču, na koji način se mogu javiti, kontaktirati, evo doista kako doći do svog primjerka Vinum Amorisa? Vinum Amoris možete pratiti na Instagram i Facebook stranici Vinum Amoris. Može se naručiti online preko tih stranica. Web stranica je u izradi, kako to već biva sa ovako mladim brendovima. Ova šestomjesečna beba još čeka svoje virtualno okruženje u potpunosti, ali sve ove tri varijante dostupne su i u Forluku i fizički. Dakle, ako se želi personalizirati vino, naravno da mora postojati ta komunikacija i kontakt i nekoliko dana da se personalizacija napravi, ali vino se onda može i fizički preuzeti u Forluku, kao i pogledati uživo sva tri izdanja, sve tri veličine ovih boca. Ines, hvala ti, doista sam uživala. Drago mi da smo čuli i pozadinu cijele priče. Nećemo čekati 7 godina da se vidimo kad vi otvorite vašu bocu. Ja sam sigurna da ćemo se vidjeti i prije. Puno sreće evo u radu, a prije svega u životu i ljubavi i dalje. Hvala puno, Marija. Eto, i kao što je naša Ines rekla, vino je doista nešto posebno, raste, razvija se, obogaćuje našu svakodnevnicu. Jedan također poznati citat kaže: vino je poezija u boci, pa ću ja završiti s jednom poezijom, odnosno sa par stihova.
Uživajte u svakom trenutku kao što mi uživamo u vašem i našem Stilueta Living Room kutku. Kao što je čaša dobrog vina prava divota, u malim je, a velikim stvarima sva ljepota života. Vidimo se opet.